Bok ljudi, pozdrav. Dobrodošli u još jedan video prenos u živo. Tema ovog prenosa je jesam li zaslužio ono što želim. Evo, baš ove dane radim sebi, znači, na osjećaju vrijednosti. Radim si tretmane na osjećaju vrijednosti. Radim si tretmane da znam da upravo sad mogu imati sve što želim. I mičem blokade koje me sprečavaju da vjerujem da mogu imati sad ono što želim, da sam upravo sad to zaslužio. Prije svega bih htio reći da je to opasno pitanje. Da je to opasno pitanje. Čim vi pitate sebe jesam li zaslužio, jesam li zaslužila, da li sam dovoljno dobar da imam ono što želim. Čim vi to sebe pitate, to je opasno pitanje, jer sumnjate u svoju vrijednost. Sumnjate da imate upravo sad sve ono što je potrebno i da ste dovoljno dobri i vrijedni. Da imate ono što želite, da dobijete ono što želite, da uživate u tome što želite. To je često se ljudi to pitaju, jesam li ja to zaslužio? Kako sam ja to zaslužio? Uvijek to kako mora. Naš mozak nam uvijek to mora servirati kao kako. Tako su nas blokirali dok smo bili djeca, kada su nas pitali kako ćeš ti imati ono što želiš, kako da ja tebi to kupim, nemam dovoljno novaca, kako. Onda smo preveliku moć dali to riječi kako i onda smo se toga počeli plašiti. I onda sada smo odrasle osobe i želimo nešto. I onda naš mozak nas pita, a kako ćeš ti to imati? Nemaš dovoljno novaca, ili nemaš dovoljno resursa, ili ne poznaješ dovoljno ljudi, nemaš dovoljno hrabrosti i odlučnosti. Kako ćeš ti to imati? Onda se bojimo toga. E. I onda se usput pitamo i da li sam ja zaslužio ono što želim. Kažem, malo prije sam rekao da je to opasno pitanje, jer dokle god se to pitate, znači da vjerujete da niste zaslužili ono što želite. Vjerujete da još nešto fali. Da li vam fali da bolje izgledate, da imate ljepši fizički izgled? Da li vam fali više novaca? Da li vam fali neka diploma, škola, fakultet? Znači, vjerujete da vam nešto fali. Kako nam ikada išta može faliti kada nas je Bog stvorio? Kada dolazimo od Boga, od izvora, a On ne radi greške. Znači, kada Bog nešto stvara, On to napravi savršeno, jer On je savršen, jer On je Bog. Znači, stvorio nas je netko tko je savršen, onda i mi moramo biti savršeni po toj logici, po toj definiciji. Ako smo mi savršeni, onda smo beskonačno vrijedni. Ako smo beskonačno vrijedni upravo sada, onda nema smisla ovo pitanje, jesam li zaslužio ono što želim. Naravno da jesam, jer sam beskonačno vrijedan, jer me Bog stvorio, a Bog je savršen. E, o tome se radi. I tu često drugi ljudi se prema nama žele ponašati bolje i žele nam nešto dati, priuštiti, ali mi to odbijamo svojim vlastitim osjećajem manje vrijednosti. Mislimo da nemamo ono što je potrebno, da nemamo ono što je potrebno da prihvatimo dobro u naš život. Jeste li sebe nekada ulovili ili ste vidjeli druge ljude kako se pitaju čime sam ja to zaslužila? Čime sam ja to zaslužio? Ljudi ne znaju prihvatiti kompliment, ne znaju prihvatiti neki dar, blagoslov, nešto što im netko drugi želi dati, a čime sam ja to zaslužio? Nemojte se to više ispitivati, to pitanje je bez veze. Pitajte se neka druga pitanja koja imaju više smisla. Tko sam ja zapravo? Koja je svrha života? Kako mogu ostvariti sve što želim? Šta mi je potrebno? Koje vrline da razvijem? Da li trebam više vjerovati u sebe, imati više hrabrosti? Da li trebam biti više strpljiv, više posvećen svom cilju? Šta trebam ja napraviti u sebi da dobijem ono što želim? Pitajte se neka druga pitanja. Nemojte se pitati jeste li zaslužili ono što želite. Ako dišete, onda jeste. Samo zato što dišete, samo zato što postojite, ste zaslužili ono što želite. Sad evo, moram priznati da se ja isto nekada ulovim u tim
definicijama, nešto što su ljudi odredili. Jer ja sam isto programirana kao i drugi i onda ti programi, ako ih ne promijenim, onda oni utječu na moj život. Ja sam bio programiran stalno, ne možeš ti imati puno novaca ako si mlad. Gdje ću ja sad 26 godina imati puno novaca. Ne možeš ti imati puno novaca, dobar posao, ako nemaš fakultet. Znači, to su sve neki programi koje sam, hvala Bogu, većinu njih, nisam sve još, većinu njih sam promijenio kroz teta isceljivanje. Kroz teta isceljivanje radio sam na osjećaju svoje vrijednosti. Ako ste nekada bili na teta tretmanu, onda znate šta govorim. I dosta drugim ljudima radim tu temu, osjećaj vlastite vrijednosti. Jer osjećaj, dok osvijestimo vrijednost, najveći je problem to što ljudi ne znaju vrijednost. Kada vi ne znate svoju vrijednost, onda ćete dopustiti drugima da se ponašaju prema vama kako god oni žele. Dopustit ćete drugima da vam određuju plaću, da vam određuju sreću, da vam određuju koliko vredite, da ono, mogu drugi raditi s vama što god oni žele. Jer niste svjesni svoje vrijednosti. Ja sam to često radio na tretmanima teta isciljivanja ljudima, da osvijestim njihovu vrijednost. I promjene su bile fascinantne. Ljudi su mi se javljali nakon jednog, dva ili tri tretmana. Dobili su bolji posao sa boljom plaćom gdje manje rade. Dobili su neke novčane manifestacije. Neki ljudi su im vratili novčane dugove šta nisu im dugo vremena vratili. Neka osoba im se počela javljati i htjela se s njima družiti, ili neka druga osoba se u njih zaljubila, počeli su se sviđati drugim ljudima. Kada mi osvijestimo svoju vrijednost, onda se čuda događaju u našem životu. Evo sada, nedavno sam radio sa jednom osobom isto Theta Healing tretmane, i da ta osoba, radili smo na tome da ta osoba zna da je zaslužila sve što želi i puno više od toga. I da se očisti osjećaj manje vrijednosti koje su je ugradili od djetinjstva pa nadalje. I zbog nekih događaja, zbog nešto što je proživjela. Mi mislimo, ako smo proživjeli neke negativne događaje, traume i tako dalje, i onda kao mi smo sad manje vrijedni. Ali ne, to nema veze sa našom vrijednošću. Ti događaji su se dogodili jer su se trebali dogoditi iz nekog razloga. I onda sam radio sa tom osobom da osvijesti svoju vrijednost i da zna da zaslužuje da ima ostvarene svoje snove. I da može imati sve ono što želi i više od toga. I ta osoba mi je nedavno rekla kako su joj ponudili povišicu na poslu, kako joj je novac počeo dolaziti od nekih drugih izvora, za što uopće ona nije trebala biti plaćena. Znači, jednostavno, dobro, sad govorim o novcu, ali osjećaj vrijednosti, dok ga osvijestimo, djeluje na sve. Ne samo na novac u našem životu. Djeluje na ljubavne odnose. Shvatimo da možemo biti sretni u ljubavi, da ne moramo pristati na bilo šta, na bilo kakvu vezu, na bilo kakvu osobu. Ako imamo pitanje, jesam li zaslužio ono što želim? Naprimjer, možda želite nekog partnera koji je ono zgodan, koji je dobar, koji je ono, koji vam odgovara po svakoj mjeri. I vi se možete pitati, jesam li ja zaslužio tog partnera? Evo, naprimjer, ženske osobe se mogu pitati, možda ja nisam dovoljno dobra za njega, možda trebam promijeniti svoj fizički izgled, možda trebam malo smršaviti, možda trebam nešto da bi ja bila bolja, da bi ja onda njega zaslužila. A šta kada bi vjerovali da ste vi zaslužili takvog partnera upravo sad? Da li je to nešto predobro da bi bilo istinito za vaš mozak možda? Muški vjeruju možda isto da nisu, ne znam, možda vjeruju da nisu dovoljno zgodni, privlačni, možda vjeruju da trebaju nabaviti auto ili bolji posao sa boljom plaćom, da će tek onda biti u stanju da zaslužuju partnericu o kakvoj maštaju. Ne, šta ako ste sad, upravo sad vi zaslužili tu partnericu? Ili možda se idete prijaviti za neki posao i mislite da niste dovoljno kvalificirani, da nemate iskustva, tko će vas zaposliti. A šta ako se prestanete ispitivati to pitanje, jeste li vi zaslužili taj posao koji želite? I prijavite se, vjerujete u sebe, imate samopouzdanja i znate da vi možete imati taj posao i da ga zaslužujete. Šta onda? Znači, poanta ovog video prenosa jest da vam kažem da ste
zaslužili ono što želite upravo sad. I da ne morate napraviti baš ništa više. Naravno, uvijek se možemo u životu unaprijediti, evoluirati, možemo se poboljšati, možemo, ali sve se svodi na to da shvatimo da smo u ovom sadašnjem trenutku zaslužili ono što želimo. Da ne trebamo imati više znanja, neku diplomu, izgledati drugačije, ili da čekamo da netko dođe i pohvala kao bravo, bravo, dobar si ti, bravo. Ne moramo to čekati. Upravo u ovom trenutku smo zaslužili sve ono što želimo. I svemir ili Bog će nam to dati u mjeri u kojoj smo sposobni to primiti u život. Ljudi zbog tog osjećaja manje vrijednosti jer misle da nisu zaslužili ono što žele, odbijaju, znači, primiti ono što im šalje Bog, univerzum, svemir. Nemaju kapaciteta da to prime. Jednostavno ne mogu. Kako ako ja sad vama dajem neki poklon i vi sad držite, imate neke vrećice ovdje sa strane i torbu na sebi i još držite nešto u rukama, a to možda što držite, to je možda osjećaj manje vrijednosti. To je možda osjećaj da niste zaslužili ono što želite. To je možda osjećaj da niste dovoljno dobri, sposobni. Kako ćete onda primiti ovo što ja vama dajem? Ne možete primiti, onda ću ja doći do vas, ne znam kako da ti ovo dam, ne možeš to primiti, a ne, nema veze, idem ja dalje kod nekog drugog, koji ima prazne ruke, znači trebate se isprazniti od osjećaja manje vrijednosti i da niste dovoljno dobri, da ne zaslužite. Idem kod nekog drugog koji ima prazne ruke, komu ću ja moći ovo pokloniti. Tako funkcionira i Bog i svemir. Ima više nego dovoljno za sve. Živimo u svemiru izobilja. I nemojte misliti da nešto nemate, jer nema dovoljno za sve. Drugi ljudi su pokupili novac, bogatstvo, svi drugi su pokupili dobre partnere, partnerice, nije ostalo ništa za vas. Nije istina da nemate ono što želite jer vam je netko drugi to uzeo. Nego to je zbog tog osjećaja jer se ispitujete jeste li vi to zaslužili. Tako da vrijeme je da se to prestanete ispitivati, vrijeme je da osvijestite svoju vrijednost. Ako vam teško ide, ako mislite da imate neke teške događaje u svojem životu i da ste svašta proživjeli i da vam je teško da shvatite svoju vrijednost, možete se javiti za nekoliko teta healing tretmana kod mene koji će vam pomoći da osvijestite svoju vrijednost. Jer u tim teta healing tretmanima što radim, pomažem ljudima da vide da ono što se dogodilo, dogodilo se s nekim razlogom. I pronađemo taj razlog zašto se je to dogodilo, zašto je vaša duša odabrala da se ljudi prema vama ponašaju kako su se ponašali. Očistimo to sve i onda to ono što kažem, otpustite one vrećice, torbe, otpustite sve to negativne iskustva, traume, strahove. Vi niste to, samo se s tim poistovjećujete. U teta isciljivanju možemo pomoći osobi da shvati tko je ona zapravo. Mi se poistovjećujemo, ako sam ja doživio neki gubitak u životu i bio sam tužan i razočaran, šta onda to znači da sam ja gubitak? Da sam ja tuga? Da sam ja razočarenje? Ne, to su samo neki događaji koji su se dogodili i ja nisam to. To je nešto što sam ja doživio. Ono što ja jesam zapravo je svjetlost, ljubav, neograničen potencijal, znači duša koja može sve. Ja sam neka vrsta energije koju je Bog stvorio i koja je savršena. Ja mogu vidjeti što ja jesam zapravo i shvatiti dok prestanem vjerovati da sam ono što mi se je dogodilo. Da sam ono kako su se drugi ponašali prema meni. Netko me je prevario, udario, lagao i sad ja nisam dovoljno dobar. Jer da jesam dovoljno dobar, onda se on tako ne bi ponašao prema meni. On se tako ponašao prema meni jer on ima probleme. Znači, vrijeme je da svi skupa osvijestimo svoju vlastitu vrijednost i da idemo dalje i da ostvarimo sve ono što želimo. Pogotovo sada ako gledate ovaj video, znači da želite nešto više u životu. Jer da ste potpuno zadovoljni sa svime što imate i da ne želite ništa više i da ne tražite ništa više, ne bi gledali uopće ovaj video. Samo bi živjeli svoj život, radili, spavali, jeli i gotovo. Ako gledate ovaj video i slične videe, znači da tražite nešto više
i da želite nešto više. Još nešto ću reći, malo ću vas isprovocirati sad. Ako gledate ovaj video i slične videe, znači da sigurno bar malo vjerujete da možete vi to imati, sve ono što želite i da vi to zaslužujete. Bar malo vjerujete, možda imate puno sumnje, strahova, neverice, osjećaja manje vrijednosti, ali čim ste u ovim krugovima, čim čitate ovakve knjige, gledate ovakve videe, bar malo vjerujete, ja to mogu. Suđeno mi je da živim u izobilju, da živim u izobilju sreće, ljubavi, da živim u materijalnom izobilju, da živim u izobilju zdravlja. Znači, vjerujete da možete živjeti u izobilju. Samo trebate te osjećaj vjere povećati i mora se razmnožiti u vama, taj osjećaj vjere. A one druge osjećaje da maknete iz sebe. Osjećaj sumnje, straha, neverice i tako dalje. I evo opet kažem, ako trebate pomoć oko toga svega, javite se za nekoliko tretmana teta isciljivanja. Ovo što radim, ova tehnika teta isciljivanja, to je jako moćno. Postoji velika vrijednost u tome. Radim to godinama, jako sam dobar u tome. I teta healing vam može pomoći da se odvojite od prošlih iskustava, od prošlih uvjerenja, od onoga kako su živjeli vaši roditelji ili vaši preci, da spoznate svoju vrijednost i da dopustite da vam dođe u život ono što želite. Dobro, evo ga, to je to za sada. Hvala svima što ste bili u ovom video prijenosu. Hvala svima koji me pratite i na YouTube-u. Možete se pretplatiti na moj YouTube kanal, subscribe. Kliknite dolje tamo da budete u toku sa novim videima. I to je to, uživajte. Prestanite se pitati jeste li zaslužili ono što želite. Evo, jedan Leonard Dolenec vam govori da jeste i da ne trebate brinuti ništa i samo se prepustite i vjerujte u sebe. Nemojte čekati da netko drugi kaže, da netko drugi dođe do vas i kaže ti to možeš, ja sam tu uz tebe. Ljudi čekaju da dođe netko i da im netko da neku sigurnost, da im ulije povjerenje. Prije svega pronađite to u sebi. Prije svega pronađite to u sebi. Bog ljudi, pozdrav!